Hvaljen Isusi Marija, lijep pozdrav i obilje Božjeg blagoslova svim našim slušateljima i moliteljima. Često smo zadnje vrijeme dobivali pitanja zašto u nekim župama laici i časne sestre dijele svetu pričeste, koji je stav crkve o tom pitanju. Možda ponekad postoji opasnost da se ova služba ipak krivo shvati kao da bi bila neko pravo laika ili nagrada koja bi se nekome podjeljivala za određene zasluge. Još manje bi bilo opravdano smatrati ovu službu korakom prema ukidanju dogmatske, stoga trajno valjane razlike između klera i laika. Sveti Ivan Pavao II. U svojoj Dominike Cene piše: dirati posvećene prilike i dijeliti ih vlastitim rukama jest povlastica zaređenih i ona označava aktivno sudjelovanje u službi Euharistije. Očito je da crkva može dati ovu ovlast i onima koji nisu ni svećenici ni đakoni, kao što je to slučaj kod akolita u vršenju njihove službe, posebno ako su određeni za buduće ređenje, recimo, ili kod drugih laika koji su odabrani za to poradi prave potrebe, ali uvijek nakon odgovarajuće priprave. Znači, ne može to netko činiti tek tako. Monsignor Šaško ističe da crkva od drugog stoljeća poznaje vjernike laike koji su imali zadaću čuvati i dijeliti svetu pričest umirućima. U tom smislu ni današnji izvanredni djelitelji pričesti koji u slučaju potrebe dijele euharistijski kruh tijekom ili izvan misnog slavlja nisu apsolutna novost. Dakle, iza toga stoji jedna duga povijest. Naputak Immense Caritatis, koji je i definirao spomenutu službu 1973. određuje i koje uvjete treba ispuniti kandidat za njezino vršenje. To mora biti zrela, krštena i potvrđena osoba, muškarac ili žena, odlikovati se vjerom i kršćanskim življenjem, gajiti pobožnost prema presvetoj Euharistiji i biti svjedok Krista pred drugim vjernicima. Zatim, ne biti osoba koja bi mogla izazvati čuđenje ili sablazan vjernika, imati mandat biskupa, svećenik predvoditelj misnog slavlja može ovlastiti osobu tijekom samog slavlja u slučaju potrebe i samo za tu priliku, za što je predviđen i poseban obred. Dijeliti pričest tijekom euharistijskog slavlja izvanredni djelitelj može, ako i samo su ispunjena dva uvjeta. Zbog broja vjernika pričešćivanje bi se pretjerano odužilo i time poremetilo dinamiku misnog slavlja. Za pričešćivanje nema raspoloživih svećenika i đakona zbog odsutnosti, recimo bolesti, nemoći ili drugog opravdanog razloga. Isti dokument određuje koji se redoslijed ima obdržavati kod određivanja izvanrednog djelitelja pričesti. Kada nema akolite koji po toj službi su tu, bilo za neki period, bilo za određenu priliku, taj je redoslijed koji se nažalost često ne poštuje. Čitač, misli se na postavljenog službenika, ne bilo koga tko čita u crkvi, bogoslov, redovnik, redovnica, katehist, neko od vjernika, muškarac ili žena. Uputa Redemptionis Sacramentum naglašava da se kratko produljenje slavlja prema okolnostima i prilikama mjesta ne smatra dovoljnim razlogom da bi izvanredni djelitelji pričesti vršili svoju službu. Možda ponekad postoji opasnost da se ova služba ipak krivo shvati, kao što smo već rekli, kao da bi bila neko pravo laika ili nagrada koja bi se to nekome podjeljivala za određene zasluge. Još manje bi bilo opravdano smatrati ovu službu korakom prema ukidanju dogmatske, stoga trajno valjane razlike između klera i laika. No, ako se ovoj službi pristupa s ispravnim razumijevanjem u skladu s dokumentima crkve i logikom vjere, onda se uistinu ostvaruje njezin smisao, a to je da bude pomoć u stvarnoj izvanrednoj potrebi. Izvanredni je služitelj potreban kada nema redovitoga.
Stoga prije svega valja moliti gospodara žetve da pošalje redovitoga radnika u žetvu svoju. I sama crkva bi, kako i liturgičari potvrđuju, možda trebala više paziti da izvanredno ne bi postalo redovito, čime bi i teološki smisao i značaj pojedinih službi bio možda malo zatamljen. Evo, to bi bilo ukratko o toj temi, a sada ćemo se pomoliti kako to i obično činimo.